ti, poštovani gledatelji. Poštovani gledatelji YouTube kanala za GTV, dobrodošli u grupu B, pošto nam došli u turnira koji se država u ovoj stavi u Švedskoj, Manchester B, idemo prvi meč u Njemačkoj. Selekcije Kazahstana, ovdje trebao igrati Austrija, u Austriji je juče, sinoć je bilo kod Austrije 1-0 i tako su uvijedno uvijedno tako, tako će selekcija Kazahstana zaigrati Njemačke ovdje na stadionu u Nadal, a u tom dijelu što se igrati u Njemačke Portugala i Andora. Njemačka i Portugala su dobro najlakši grupu, grupu B. To su Kazahstanci, to treba u Austriji, to su Kazahstanci. Koji su malo lošije zemlje ovdje. Znači Njemačka i Srije da tada da bilo selekcije po Andoru. Tu će nam ovdje se gledati koliko je Njemačka. Ima trojena. I tu i ima da je bilo. Dilo je tako. Tu će trebali. Tu će bilo što nam veliku pobjedu. Selekcije Andori. To je normalno. Sjeverno Irski, Austrija, to dođe gostiti u nezvrto mjesto bez publike ličega od Končelja. To neće biti prijenos, taj duel na zemlji TV nema potrebe. Što je vrlo gostiti u grupu. Desinte. I ja ću taj duel na zemlji. Thank you.
Ani sata u 3.9.44 minut prvog vremena i hvala što gledala i meč. Učit ćemo se na drugom duelu meča između Portugala i Andore.